Korizmeno vrijeme vrijeme je odricanja i pokore. Posljednji godina vjernici svih dobi, tako se 40 dana uskraćuju brojne materijalne užitke. Nažalost, pod utjecajem danas modernog doba, društva i svega toga, korizma je postala nešto, recimo to tako, kao i Božić. Postalo je komercijalizirano. E, mnogi će se odreći u korizmi slatkiša, odreći će se e, cigareta, odreći će se alkohola ili ko zna čega sve ne. Upravo cigarete prve su na popisu stvari kojih se ljudi odriču. Zato nekako nisam siguran u statistike ali najviše bude nervoznih ljudi u korizmi. Zato je prvi dan korizme ujedno i Hrvatski dan nepušenja. Naime, u Hrvatskoj je svaka treća odrasla osoba pušač. prosječno popuši 20 do 30 cigareta dnevno. Duhanski dim sadrži preko 4000 različitih kemijskih sastojaka od kojih je 300 kancerogeno, a pušenju se pripisuje 18% svih smrti kod osoba od 30 godina i starijih. Današnji dan prava je prilika za preispitivanje ustaljenih navika i ponašanja. Odricanjem od cigareta svaki pojedinac učinit će puno za svoje zdravlje, no smisao odricanja daleko je veći i u prvi plan stavlja drugog čovjeka. Danas mi svi mislimo da je ljudima potrebno samo materijalno Ma najveće je odricanje to se sebe i nekome pomoć pružiti lijepo riječ. Možda susjedu s kojim ne pričam, možda nekom članu obitelji s kojim se dugo, dugo nisam čuo zbog možda tko zna kakve svađice ili nešto, s nekim prijateljem, e to je ono, odrece sebe, odrece svojih stavova, odrece svoga inata. I pružiti nekome lijepu riječ i ruku pomirenja. Osim odricanja, današnji dan prilika je za pokajanje za grijehe. Još od starog zavjeta simbol obraćenja posipanje pepelom. Do dana današnjega je možda jedna od najdužih tradicija, što je ostalo u vjeri nekako, ne kršćanstvu nego evo i židovstvu, ostalo taj obred posipanja pepela. U smislu, ja se želim posjet pepelom kao simbol obraćenja, zato je korizma, uvijek kažemo, to je vrijeme obraćenja čovjeka prema Bogu. Traje sve do samog uskrsa koji sa sobom uvijek nosi poruku nade. Čovječe, koliko god da bilo teško u životu, koliko god da križevi bili veliki, nepodnošljivi za nositi, uvijek će doći svjetlo. Uvijek nada uvijek postoji bez obzira kakva je situacija i u našem društvu i u našoj državi i u nama samima nada uvijek postoji i uvijek se može sve ispraviti nikada nije kasno